Radovi na izgradnji igrališta u banjalučkom naselju Borik kod vrtića Nataša 2 donijeće radost mališanima, pogotovo nakon završetka projekta gdje su planirane brojne zanimacije za djecu. Borik je jedno od najvećih banjalučkih naselja i kao i sva druga naselja u Banjaluci ima problem sa nedostatkom mjesta u vrtićima. Nadamo se da će ovih otprilike stotinu novih mjesta koliko ćemo imati u ove tri vaspitno obrazovne grupe u vrtiću Nataša uspjeti da ugase, bar prigase požar koji imamo ovdje trenutno sa brojem djece prijavljenih na konkursu. Kao što znate i sam konkurs je u toku, za prva tri dana imali smo rekordan broj prijava, neće biti dovoljno mjesta, ali sigurno da je ovo ispravan put kojim smo krenuli da radimo objekte koji su u vlasništvu grada, gdje grad određuje cijenu i da nema tog nekog prostora da roditelji strepe da li će ovaj mjesec cijena biti povećana za 50 ili za 100 konvertibilnih maraka. Naglasio je da je konkurs za prijavu u vrtić Nataša otvoren do 22. jula. Mi imamo samo 417 mjesta. U tih 417 mjesta nisu uračunata ova mjesta koja planiramo da otvorimo sa vrtićem Natašom i ovim drugim lokacijama gdje ćemo otvarati vrtiće. O tom će gradonačelnik i više reći. Tako da će sigurno roditelji mogu i očekivati tu neku relaksaciju poslije konkursa u smislu da svi oni koji ne prođu da će biti to nekog proširenja mjesta. Radove na igralištu obišao je i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je istakao da će pored potpunog uređenja igrališta izgraditi javnu česmu, teren za odbojku te dodatna uređenja na ovom prostoru. Ovo je jedan u nizu vrtića koje počinjemo i koje ćemo završiti ove 4 godine. U mandatu dok vodim Banja Luku zajedno sa svojim saradnicima, završili smo radove na vrtiću Vrbanja, koji ima blizu 100 mjesta kao i ovaj vrtić. 100 nove djece koji su mogli da upišu centar za predškolsko vaspitanje, dakle da imaju svoje mjesto u vrtiću. Treba da prisjetimo da isto stanje bilo i za vrtić u Kuljanima, gdje je preko 90, evo isto možemo reći, 100 mjesta u vrtićima. U mom mandatu smo priveli kraju i vrtić na Petrićevcu, iako on počet u prethodnom, ali evo mi smo to završili, znate. Ako ne završite opet, ne možete da imate mjesta. Naglasili su da je bitno da se krene u otvaranje novih vrtića i da se riješi, kako kažu, alarmantan problem u Banja Luci.